Hi again to you, ESL fam, in this fourth episode of season 4 of FEEL GOOD ENGLESKI podcast. I just realized I forgot to celebrate something extremely important to me that happens every single November, and that is this podcast's birthday. This is number 3. Can you imagine that? Gosh, I started this podcast in 2022. It was a little bit after COVID, when everyone was already back to their normal routine. But during COVID, people started consuming this type of content. So I thought to myself, maybe I should try it. Maybe I should try and do something connected to English in this way, because I personally think it's extremely important for all of you to hear me, how I speak, and maybe you can also learn something about mindset through this type of content. And it turned out it was actually a pretty cool thing, and it's still a huge hit. I have all 5 stars on Spotify, and I'm extremely thankful for that. I really try and invest a lot of effort, a lot of thinking and everything in the content for this particular podcast, because I think this is the most natural thing for me. It reminds me most of my one-on-one classes, so I think it also gives me some extra juicy energy to convey some of the things I know about English to you. So, happy birthday to my podcast once again. And on that previous note, let's dive into the topic of today's episode, one other usual suspect in English, and that is the vocabulary desert. Pustinja vokabulara je nešto što se najčešće uz Grammar Police događa svima koji uče engleski, a to je onaj trenutak kada otvoriš usta, hoćeš nešto reći i odjednom izađe jedno veliko ništa. Jedan klijent mi je jednom rekao da se u takvim trenucima osjeća kao turist u vlastitom mozgu, da zna koje mu je odredište, ali da jednostavno nikako ne može doći do tamo jer ne može ništa naći, ne može doslovno naći put do tamo koliko god se trudio. I stvarno, u trenutku kada se to dogodi, imaš taj osjećaj kao da si usred pustinje. Znoj, panika, suha usta, ne znaš kako ćeš se iskobeljati iz te situacije. Međutim, kao i uvijek kod usual suspects, i ovdje postoji jedno jako lagano rješenje. Čak i ako znaš jako malo riječi, možeš zapravo u toj situaciji prenijeti jako puno. Samo pogledaj bilo koju bebu ili nekako malo veće dijete. Njih oboje nemaju dramatičan vokabular, nisu naučili 100.000 riječi, nemaju nekakve kompleksne rečenice. Međutim, oni barataju sa onim što imaju. Koriste jednostavne rečenice, koriste svoj osmijeh, ako je potrebno, ruke, noge, šta god. I ljudi ih razumiju i sve pet. Jer mi uvijek zamišljamo da kada je engleski u pitanju moramo imati vokabular od minimalno 10.000 riječi ili inače nam nema spasa. A zapravo, ako znaš 50 ciljenih riječi za određenu situaciju, postići ćeš puno veći efekt nego da čekaš da ti se vokabular napuni sa ovih 10.000 riječi. Pustinja vokabulara nipošto nije kraj puta za tebe u ikojoj situaciji, to je samo poziv da budeš kreativna. Na primjer, ako se ne može sjetiti kako se kaže vilica, odnosno fork na engleskom, jednostavno reci the thing you eat with. I to će biti više nego dovoljno, jer to je doslovno to. I u većini slučajeva ljudi će super izreagirati i dapače htjeti će ti pomoći i vjerojatno će izreagirati na to na način da kažu oh, that's a fork, što je još bolje za tebe jer je win-win situacija. Prenijela si ono što si htjela, čula si još od druge strane tu riječ koju si tražila i zapravo si iz čitave situacije izvukla i odličnu pouku i nekako novo znanje. Želim da odmah aktiviraš svoju kreativnost u engleskom vokabularu na način da se prisjetiš situacije u kojoj ponekad zapneš ili ti pobjegne neka riječ koju hoćeš koristiti i smisliš te rečenice koje možeš vrtiti u toj situaciji. Poanta je da budu jednostavne, ne moraju biti nakrcane nekakvim atributima sa dodatnim detaljima, nego nešto što je tebi lako pamtljivo. Zato što je bolje koristiti 3 jednostavne rečenice nego čekati da dođe taj savršeni vokabular koji veoma vjerojatno nikad neće doći jer savršenstvo ne postoji gotovo nigdje.
Čim napraviš taj prvi korak, tvoja pustinja vokabulara prerasta u vrt. Jer čim krene jedna riječ, druge riječi samo krenu nicati jedna za drugom. Nemoj čekati da znaš sve u engleskom vokabularu, jer dovoljno je da znaš nešto. S obzirom da je i to nešto puno više nego što ti trenutačno smatraš da je. And that's all for this episode of Feel Good Engleski podcast. I hope you're now feeling a bit more comfortable with your English vocabulary. And as always, please share this episode with anyone else who has some struggles in English, especially with vocabulary. Let's help them transform their own desert into a beautiful English garden. If you have any questions or you're interested in something else, you can always contact me via my social media, so Instagram, TikTok, and this episode is, of course, available on Spotify and YouTube. I'm sending you huge hugs and kisses until the next episode in 2 weeks. Bye from your Queen Bee.